Želim naglasiti da je donošenje Lex AP-a posebno opasno u kombinaciji sa izborom glavnog državnog odvjetnika, odnosno predloženim kandidatom od strane Andreja Plenkovića, i želim jasno reći zašto. Još uvijek sudac Turudić nikada nije skrivao da je politički vezan uz HDZ. Vrlo često je javno nastupao dajući određene političke ocjene ili političke stavove koji su također bili vezani za HDZ. U HDZ-u su ga zvali naš dečko, a on je sam sebe definirao kao osobu koju je HDZ odredio. Ta osoba upravo sada dolazi na čelo DORH-a, ako se naravno izabere ovdje u Saboru, dolazi na čelo DORH-a i dobiva članak 307a, koji može koristiti ne za progon samo novinara ili osoba koje daju neke druge informacije iz istrage, nego protiv svojih podređenih kolega koji bi eventualno unutar DORH-a i prema javnosti željeli upozoriti na neadekvatne istrage ili na eventualno skrivanje ili uništavanje dokaza. Sad zamislite kako izgleda situacija u kojoj DORH ima tri velika slučaja, dakle tri maltene najveće optužnice, u kojima su prvo optužene osobe usko povezane sa glavnim državnim odvjetnikom u nastajanju, Ivanom Turudićem. I sad zamislite situaciju zamjenika glavnog državnog odvjetnika koji želi upozoriti na sukob interesa ili eventualne pritiske ili bilo kao i drugu vrstu neadekvatnosti istrage, a isti taj glavni državni odvjetnik koji je prijatelj sa prvooptuženima je i taj koji može protiv te osobe iz DORH-a koja upozorava na kršenje eventualno i kršenja zakonitosti i tako dalje, može pokrenuti postupak i staviti ga 3 godine u zatvor. Evo, to je situacija do koje nas je Andrej Plenković doveo. A to je da ne samo da želi ušutkati medije, nego želi ušutkati i sve one savjesne koji brinu o javnom interesu, kojima je borba protiv korupcije i kriminala bitna i razlog zašto su primjerice došli raditi u DORH, želi ušutkati i njih. Jer da njih nije želio ušutkati, da je htio da nebitne informacije prestanu, primjerice ili privatne informacije, curiti iz DORH-a, ali da one koje su od javnog interesa se mogu objaviti jer je to bitno da bi se zaštitio javni interes, tada bi u članak 307a stavio i pitanje javnog interesa i rekao, ok, onda ćemo to definirati tako da je djelo nije počinjeno, da je isključena protupravnost ako je postao javni interes. On to nije napravio, mada se pozivao na mnoge europske zemlje, ali nije vidio da oni recimo imaju javni interes kao razlog isključenja protupravnosti, i nije omogućio zapravo da oni ljudi unutar sustava koji uoče nepravilnosti, te nepravilnosti mogu podastrati i javnosti da bi naravno utjecali na zakonitost istrage. Kombinacija Lex AP-a i izbora Turudića za nas je zaista sumrak hrvatskog pravosuđa i jedno duže vrijeme, ako se to tako realizira, nećemo moći očekivati dizanje povjerenja u pravosudni sustav. I evo, ja bih još jednom naglasila, kao što je kolegica rekla, zaista pozivamo sutra sve svoje kolege zastupnike i zastupnice da dođu u 11 na Markov trg i da ustanemo protiv Lex AP-a, ali ujedno i kombinacije koju će on donijeti sa novim glavnim državnim odvjetnikom. Hvala.